Činjenica jest da su žene bravno srušile sve mostove. U današnje vrijeme, možda društvo nije tako rigorozno, ali društveni sustav tog vremena je da ako žena napusti kuću i zanemari svoje dužnosti, ne može se vratiti više. I to su žene Brahmana i rekli Krišni, tvoje sadike ne prikladno. Mi smo porušili sve ostale. I Krišna objasnio pod kojim uvjetima i kako se mogu vratiti. Stoga ne bismo trebali neodgovorno napustiti svoje dužnosti. Ali napustiti sve dužnosti zbog Krišne je naš cilj. Mi želimo doći do te razine predanosti. Da nam Krišna postane sve. I možda to neće značiti nešto izvanjski učiniti, nego iznutra se predati Krišni. Za nekog će predavanje Krišni značiti da poruši sve mostove, jednostavno kao što je Hrvoje odradio zadnju službu u Podravci, Harivo, i sad počinje služiti Krišni. Prije tjedan dana smo se sreli u Virovitici, onda mi rekli još 7 dana službe za Podravku i onda sam služiti Krišni. Za nekog će predavanje znači to. Za nekog će predavanje znači ostati kao što su žene Brahmana ostale po Krišnom savjetu. Kako razumjeti što je predavanje je nešto što se može dogoditi kroz zapravo stvarni zreli pristup predavanju Krišni, kroz razumijevanje i stjecanje znanja. I sad se vraćamo na onu poantu koju ste svi prokomentirali. Prvo definirati koji je stvarni uzrok. I čuli smo da može biti različito, Hanuman kaže da je uzrok uvijek isti. I zapravo način uzrok je isti, zavisno na Krišnu i zabrano, neznanje. E sad, mi smo na vrlo specifične načine uvjetovani u toj našoj zavisti, zabrano na Krišnu. I ono što nas može izvući iz te situacije, prije svega, jest čuti informaciju. Znači, svi smo sad čuli informaciju. Kao što smo čuli prošle nedjelje i u petak, vjerojatno. Ili jučer bilo isto, petak je bilo predavanje, ali subotu, ne, jučer ste pjevali. Nije bilo predavanje. Znači, u petak smo čuli i u nedjelju, i u prošlu nedjelju, i pretprošlu. Čuli smo informacije što bi bilo dobro napraviti. A kako promijeniti stari način funkcioniranja i pokušati neki novi. Iako čujemo te informacije i vjerojatno ih i pročitamo, možemo razumjeti da je proces postupan, da to nije moguće napraviti u jednom trenutku. I također smo čuli da druženje sa vaktama je taj, kako bih to rekao, veliki generator vjere i entuzijazma. Druženje s čistim baktama Krišna. Druženje i sa čisti bakta, mango je uvijek mango, samo može biti zeleni i zreli. Svako ko pokušava biti Krišni bakta je čisti bakta Krišna. Neko je već u potpunosti dostigao zrelost u tome, a netko još zeleni, pa nije baš jako slabak. Ali druženje sa Krišnim baktama će sigurno afirmirati tu potrebu da se ponovo povežemo sa Krišnjom. Ukoliko imamo sreću družiti se sa baktama koji su već postali zreli u svojoj predanosti i ljubavi prema Krišnji, onda će to sigurno još dodatno pokrenuti tu afirmaciju da se mi predamo Krišnji nam. I nekad davno smo imali vokmene i kazete, i tu i tamo uspjevali snimiti neko predavanje. Danas odete Iskon Desire 3 i samo gledate što želite. I možda nemamo mogućnost fizičkog druženja s čistim baktama, ali društvo bakte znači druženje s njegovom uputom, vani aspekt, postoji vapu i vani aspekt. Kada imamo mogućnost družiti se s čistim baktom u vapu formi, u fizičkoj formi, tad trebamo služiti čistog baktu Krišni, mislim da je trebamo ti to rekao. Kada nemamo tu mogućnost, onda se družimo s Krišnim baktom kroz upute. Mi se svi družimo s Prabhupadom. Prabhupad može biti jako blizak. Možete ga sanjati vrlo često, u vrlo realnom snovom. Ako se povežemo s njim, tako da čitamo pažljivo
njegove upute, da razmišljamo o njegovom primjeru, o njegovom životu i da pokušavamo primijeniti to u svom životu. Da vidimo kako je Prabhupad žrtvovao sve da bi ovu svjesnost Krišna učinio dostupno nam. I to je naša bolja pozicija nego Brahmana iz Vrindavana. Mi smo dobili milost društva Krišnih Bhakta i u njihovom društvu smo dobili mogućnost čuti o Krišni, čuti o informaciji. Nitko od nas nije ovak samo od sebe došao do ovih informacija. Nego jednostavno smo dobili neku neshvatljivu milost da se sretimo Bhakte i u društvu Bhakta smo dobili informaciju o Krišni. U društvu Bhakti smo naučili kako služiti Krišnu, kako obožavati Krišnu. I pokušali to promijeniti i gledati transformaciju. Ponekad dijelimo knjige, jednom sam pozvali jedne vrata i jedan čovjek mi je rekao idi radi nešto korisno, šta tu prosiš? Ja sam mu rekao, dragi gospodine, da nije ovih knjiga, možda ja vam ne bi zvonio, nego bi vam ubijao vrata. I pljačkao vas i ko zna što radim. Ali zahvaljujući ovim knjigama, ja radim prekrasnu službu. Nudim vam duhovno znanje. Tome da ste vječni. Tako. Dakle, zahvaljujući ovom znanju i društvu Bhakta, mi smo dobili mogućnost promijeniti svoj život. I nekada je baš dan vas pričao, vraćali su se s programa iz grada i pričali su kako bilo kasno i promatrali onako vibracije po gradu, kako je zapravo nevjerojatna sreća da imamo svjesnosti Krišne i kako je da se Miša prokomentirao bez svjesnosti Krišne život bi nemoguć. Zamislite, to je čovjek koji je liječnik, koji ima svoje dvije ordinacije, znači ugledan čovjek, ima para, ima neki ugled u društvu, ima osjećaj da radi korisnu stvar, liječi ljude. I on tako razmišlja. A što je s ljudima koji nisu blizu toga? Kakva je njihova sudbina u ovom svijetu? U svakom slučaju, sudbina svakog od nas je starost, bolest, rođenje, smrt. To je neminovna sudbina svakog od nas. Bez obzira što to često nismo svjesni i što mislimo da se to nama neće dogoditi. Ali to je naša sudbina. I ta sudbina se mijenja u društvu Krišnog Bhakta. E sad, što ćemo zaključiti iz ovog današnjeg druženja? I što ćemo pokušati primijeniti u svom životu? Što ćemo pokušati primijeniti i promijeniti u odnosu na ovo sad? Da li postoji nešto što možemo promijeniti na temelju današnjeg druženja? Ili će biti još jedno nedjeljno popodne, vidjeli smo se, malo popričali s nekim ko nam je onak bliži, pojeli do sada i sutra je novi dan, ponedeljak. A za kajem Bogu ponedeljak. Jel možemo nešto iskoristiti iz ovog? Svi maha harina u subotu. Super, evo, super prijedlog. Hoćemo se dogovoriti. Hoćemo se dogovoriti, idemo u maha harina. Nek sad im do ruke koji će ići. Ko ide u maha harina? Idemo u sad. Zapisat ću imena i podsjetit ću vas. Ok, u subotu idemo u maha harina. A to nije maha kad je tri čovjeka. Ne, ima nas, čekaj, gledaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i skupit ćemo još ima ekipe koja nije tu. Kako uopće mogli se sad ne dići ruku? Zato što ljudi znaju da mi neka obaveza. Dobre. Ništa, sad pričaš do 10 na večer, do 11, dok god treba, dok svi ne dignu. Nije mi namjera zapravo iskamčiti nešto, nego samo želim naglasiti da bismo trebali razmišljati na ovakvom druženjima, ok, što mogu promijeniti i primijeniti? Što mogu učiniti? I da li postoje nešto zapravo što bi bilo vrijedno učiniti za odnos Krišne? To je pitanje koje se dobro postavite. Krišna je jednostavno divan. Kako biti uvjeren da to nije bajka, to je sad izazov za svakog od nas.
mi nismo jednostavne bakice koje čekaju smrt, pa ti ništa ne preostane nego vjerovat u Boga na neki svoj način. Mi smo realni, pragmatični, racionalni ljudi, uglavnom. I to može biti prepreka, može biti korisno, ovisi. Prepreka može biti zbog tog racija i zbog te pragmatičnosti teško vjerovati da je Krišna Bog. Ako je gospodinu Brahmi bilo teško povjerovati da je dječak pastir iz Vrindavana Bog koji ga vidio, mi ga ne vidimo. Vidimo lutke na oltaru, odnosno božanstva, ali možemo gledati kao lutke ako nemamo znanje i iskustvo. I kako sad vjerovati da je taj Krišna Bog i da ima smisla investirati vrijeme i energiju u uspostavljanje odnosa s nekim kog ne vidiš? To je izazov. S druge strane, izazov je također vjerovati da u ovom svijetu možemo naći trajno zadovoljstvo, jer više nismo klinici većina. Imamo također vrlo realna iskustva da ulažemo napor i mladenačka nada, ja ću uspjeti sigurno naći sreću, zadovoljstvo i uživanje u ovom svijetu, polako iščezava, posebno ako živite u Hrvatskoj, gdje ekonomska situacija nije baš sjajna, svako malo možete ostati bez posla, gdje radite za 3-4 tisuće kuna, pa jedva da možete kupiti osnovne životne potrebe, a kamo li razmišljati o... Ne možete si osigurati godišnji odmor 7 dana na moru, a kamo li nekako uživanje. Znači, iako zaboravljamo to, tu realnost također, ali dovoljno smo odrasli da imamo iskustva, da ni to nije baš previše realna priča koja drži vodu. Znači, to je bajka isto. Sad treba vidjeti samo koja bajka ima više smisla. I to ostaje kao neka vrsta osobnog izazova svakog od nas.